Sura 68 Al-Qalam Qalam Meka 52 ajeta Bismillahirrahmanirrahim U ime Allaha Milostivog Samilosnog Nuuu وَالْقَلَمِ وَمَا يَسْتُرُونَ Nun, tako mi onoga što oni pišu. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ti nisi milošću gospodara svoga lud. وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونٍ Ti ćeš sigurno nagradu neprekidnu na dobiti. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ Jer ti si zaista najljepše čudi šta tu ubeo si i a i i vidjeti a i oni će vidjeti bi aikumul i kumu tu je od vas lud i na ono Beka huwa a'lamu biman dal'a'an sabilihi, wa huwa mu te Gospodar tvoj dobro zna onoga koji je s puta njegova skrenuo, i on dobro zna one koji su na pravome putu. Fala tuti'i ilmukazibin. Zato ne slušaj one koji neće da vjeruju. Waddu hinu tudhinu Oni bi jedva dočekali da ti popustiš, pa bi i oni popustili. Wanatu'tu I ne slušaj ni jedno krivokletnika, prezrena. Hammazim bashaim Klevetnika, onoga koji tuđe riječi prenosi. Man na hoi mu onda škrca nasilnika velikog griješnika u lutu ili da Surova i osim toga u tuđe pleme uljeza أن كان ذا مال وبنين samo zato što je bogat i što ima mnogo sinova. I tutla alaihi ajatuna kala asatirul awalin. Koji govori kad mu se ajeti naši kazuju, to su samo naroda drevnih priče. Sanasimuhu ala l-hurtum na nos ćemo mi njemu biljeg utisnuti i ne a ba da u ne u ba da u ne aus bar mi smo ih na kušnju stavili kao što smo vlasnike jedne bašće na kušnju stavili kad su se zakleli da će je sigurno rano izjutra obrati. A nisu rekli, ako Bog da. fa alaiha mir رَبِّكَ I dok su oni spavali, nju od gospodara tvoga zadesi nesreća. Fa kasarim, I ona osvanu opustošena. Um A uzoru oni su jedni druge dozivali

فَانْتَلَقُوا هُمْ يَتَخَافَتُونَ يوني <أاملتنا> كرينو شتي وراسك وارا يوشي أَلَّا يَدْخُولَنَّهُ الْيَوْمَ عَلَيْكُمْ مِسْكِينٌ Neka vam danas u nju nikako ni jedan siromah ne ulazi I oni poraniše uvjereni da će moći to provesti a kad je ugledaše, povikaše, mi smo zalutali. Bel nahnu Ali ne, ne, svega smo lišeni. Po najbolji između njih reče, nisam li vam ja govorio da je trebalo na Allaha misliti? O subhana rabbina inna kunna zalimin. Hvaljen neka je gospodar naš. Mi smo u istinu nepravedni bili. Fa'akubala ba'duhum ala ba'di jatala wa mun. I onda počeše jedni druge koriti. Kalu ja vajlana inna kunna tagin. Teško nama govorili su. Mi smo zaista objesni bili. Asrabbuna an yubdilana khayran min dha. Inna ila rabbina raribun. Gospodar naš nam može bolju od nje dati samo od gospodara našeg mi se nadamo naknadi kanu eto takva je bila kazna a na onome je svijetu nek znaju kazna još veća. Inna lil li inda rabbihim naim. Za one koji se budu bojali Allaha biće će zaista dženneti uživanja u gospodara njihova.

Imate li vi knjigu, pa u njoj čitate da ćete imati ono što vi izaberete? Em lenku aj menu na ale in ne beli on tun Ili zasmovam se zakleli zalettvama koje će dosudnjeg dana vrijediti da ćete ono što vi odredite imati. سَلَّهُمْ أَيُّهُمْ بِذَلِكَ زَعِيمٌ أَمْ لَهُمْ شُرَكَاءُ فَلْيَأْتُوا بِشُرَكَائِهِمْ إِنْ كَانُوا صَادِقِينَ إِلَي imaju li oni druge jamce, pa neka jamce svoje dovedu, ako govore istinu. Jauma yukšafu an sakin, wa ila Na dan kada bude nepodnošljivo i kada budu pozvani da licem na tle padnu, pa ne budu mogli. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون وبورن их погleda i sasvim poniženi biće nevjernici a bili su pozivani da licem na tlepaju dok su živi i zdravi bili. Zato ostavi mene i one koji ovaj govor poriču, mi ćemo ih postepeno odakle se i ne nadaju patnji približavati. umli i vremena im davati jer je obmana moja zaista jaka am ajran fahum ramim li ti od njih nagradu pa su nametom opterećeni am indahum je fahum yaktubun ili je u njih iskonska knjiga pa prepisuju fas bir li hukm rabbika wa a te kum ka sahibi l'huti iz nada, a hua Ti strpljivo čekaj presudu gospodara svoga i ne budi kao Zenun, koji je u ogorčenju zavapio. L'u la an te da rakahu i da ga nije stigla Allahova milost, na pusto mjesto bi izbačen bio i prijekor bi zaslužio. فَجْتَبَاهُ رَبُّهُ فَجَعَلَهُ ali gospodar njegov ga je odabrao i učinio ga jednim od onih koji su dobri.

Govoreći, on je u istinu luda, a Kur'an je svijetu cijelome opomena.